Cvijeće su položile brojne delegacije državnog, federalnog i nižih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, članovi porodice, članovi stranke Demokratske akcije, predstavnici diplomatskog kora kao i brojne druge delegacije i građani. Midhat Čaušević, zastupnik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, je kazao da smo i nakon 21 godinu poslije smrti Alije Izetbegovića u potrebi da se vraćamo na ono što je govorio, pisao, odnosno kako je vidio državu Bosnu i Hercegovinu. Ideja rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, to jeste multikulturalna, multilateralna, multietnička država Bosna i Hercegovina, je jedina ideja koja će moći opstati u državi Bosni i Hercegovini i vjerujem da će mlade generacije upravo tu ideju razumijevati onako kako je razumijevao i rahmetli predsjednik Alije Izetbegović. Ono što želim sa ovog mjesta poručiti jeste da i nakon 21. godine vidimo da postoje određeni faktori koji pokušavaju prije svega ukaljati čestitu borbu, odnosno lik i djelo predsjednika Alije Izetbegovića, ali ono što nas posebno raduje jeste da je otpor prisutan. Prisutan je otpor među Bosancima i Hercegovcima, među onim ljudima koji su prije svega bili svjedoci borbe predsjednika Alije Izetbegovića. Okupljenim na Šehidskom mezarju Kovači prigodno se obratio Safet Softić, delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Znao je da se sloboda temelji na osjećaju samopoštovanja, te je živeći u skladu sa svojim principima bio simbol za vraćanje dostojanstva i slobode svome narodu. Znao je da uz istinsko samopoštovanje uvijek ide poštovanje prema drugom i drugačijem, da se tuđe može iskreno poštovati samo ako se cijeni i uvažava svoje, i tako je i živio. Kao prvi demokratski izabran predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, predvodio je našu državu ka obnovi njene nezavisnosti, predvodio je dakle sve procese koji su vodili ka tome, a zatim je nepokolebljivo stajao na čelu države koja se našla pod udarom dvostruke agresije. Nakon obraćanja uslijedio je i vjerski dio programa u organizaciji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Podsjećamo, u okviru obilježavanja 21. godišnjice smrti predsjednika Alije Izetbegovića upriličana je i Akademija u Narodnom pozorištu u Sarajevu u organizaciji javne ustanove Muzej Alije Izetbegović i Fondacije Alija Izetbegović.